Da li se slažete sa predloženim dnevnim redom? Da li izvještaj o radu za proteklih perioda sa financijskim izvještajem radnih predstavnika upravnog odbora? Da li je to moje lukavstvo? Ja sam birao goste, možda će biti oni potrebni za društvo za nemovne tradicije osnovode čkrata od Srbije do 1918. godine i u tome. Mi mislimo, a ne samo da mislimo, mislimo da je to potreba, da naša podružnica u kojima se porodica ovo podružnica stara. Zašto kažem lokalitetima? Područje Pirota raspolaže da pored onih rutinskih stvari koje podružnica radi, da se osvrnem